Mikrokreditni sektor u Bosni i Hercegovini je stabilan. 7 vodećih mikrokreditnih organizacija u BiH trenutno predstavlja više od 90% tržišta. Bez obzira na otežan rad, sve mikrokreditne organizacije osigurale su kontinuitet poslovanja, prilagodile se trenutnoj situaciji kroz primjenu epidemiološko-higijenskih mjera, kao i prilagođen način komunikacije sa klijentima. Korisnicima kredita pomogli su sa nekoliko mjera. To su moratorij, reprogramiranje i refinansiranje uz grace period. Do sada su preko 11.000 klijenata podnijelo zahtjev mikrokreditnim organizacijama za ublažavanje mjera i tako da kažem da jednu od mjera u ovom vremenskom periodu implementiraju. Mikrokreditne organizacije su 74% pristiglih zahtjeva već obradile i u dogovoru sa klijentima dogovorile modalitete. Svaki od ovih načina pomoći klijentima su ponudili u mikrokreditnoj fondaciji Partneri iz Tuzle. Pregovori o načinima otplate kredita rade se ponaosob sa svakim klijentom. Od početka pandemije, pa evo zaključno sa 34. ove godine, mi smo odobrili 3676 moratorija, od čega je 790 u martu, a ostatak je u aprilu. Očekujemo da ćemo imati dakle još i dodatnih zahtjeva evo i u maju mjesecu, a vidjet ćemo kako će se situacija odvijati u narednom periodu, jer zaista niko ne može predvidjeti koliko će zaista ova kriza trajati. Jahić kaže kako partner nije povećavao cijene svojih kredita. Čak naprotiv, mi smo za sve kreditne proizvode ukinuli naknadu za obradu kredita i omogućili korištenje grace perioda za sve kreditne proizvode kako bi omogućili klijentima kreditno zaduživanje i uredno izmirivanje svojih obaveza. Planovi ovoga sektora u narednom periodu prilagođavaće se uvjetima pandemije. Direktorica Udruženja mikrokreditnih organizacija u BiH, Elma Zukić, ističe da 35% klijenata ovoga sektora čine klijenti koji se bave poljoprivrednom djelatnošću, kao i vlasnici malih obrta koji su najugroženiji posljednjih mjeseci. Kaže kako očekuju da će vlada na svim nivoima sačiniti i realizirati programe poticaja i za klijente mikrokreditnog sektora.